Zakon o osobnoj asistenciji, smatrate li vi da je dobar, odnosno da nije dobar i zašto? Nažalost, smatramo da zakon nije dovoljno dobar i da se može učiniti puno veći iskorak. Konkretno radi se o dvije stvari. Prvo, onaj najveći obuhvat sati osobnog asistenta, on omogućava osobama koje kao preduvjet moraju živjeti same, a to su osobe koje imaju toliki stupanj oštećenja da u pravilu nisu u stanju živjeti same. Dakle, doista je cinično reći nekome tko praktički ne može sam otići na WC da mora živjeti sam ako želi imati dovoljan broj sati osobnog asistenta na raspolaganju. A druga stvar odnosi se naravno na roditelje njegovatelje koji imaju taj status i koji trebaju osobnog asistenta. Ovdje se to predlaže isključivo uz iznimke koje su takve da zapravo morate biti ili razvedeni ili imati muža ili ženu gastarbajtera da biste imali pravo na osobnog asistenta koji će vam pomoći. Znači, ključni iskorak se nije dogodio i više je ovaj zakon jedno deklarativno slovo na papiru koje služi kao značka na reveru HDZ-u da bi stavio kvačicu pored ispunjeni uvjeti Europske unije i mi smo vlada koja brine za osobe s invaliditetom, nego što će doista poboljšati njihov status u onoj mjeri u kojoj je to njima potrebno.